Iz knjige proroka Izaije. Gospodin progovori Ahazu i reče mu: Zaišti od Gospodina Boga svoga znak za sebe i iz dubine podzemlja ili gore iz visina. Ali Ahaz odgovori: Ne, neću iskati i neću iskušavati Gospodina. Tada reče Izaija: Čujte, dome Davidov, zato sam će vam Gospodin dati znak. Evo, djevica će začeti i roditi sina, i nadjenut će mu ime Emanuel, s nama Bog. Znak koji je Ahaz odbio tražiti u Boga, ipak je Bog dao. Taj se znak sastoji u rođenju djeteta, čije je ime Emanuel, to jest Bog s nama, proročanske naravi, i znači da će Bog štititi i blagosloviti svoj narod. Iako smo gladni znakova i samo se bojimo tražiti znak od Gospodina, onda kada i tražimo, zapravo tražimo krive znakove. Mimo svih naših traženja ili netraženja, Gospodin nam daje najjasnije znakove koje ipak počesto ne uspijemo iščitavati i prepoznati. Za koji dan zastaćemo kod jaslica, onih u slikovitom prikazu, ali i onih stvarnih. I bojim se da možda nećemo u njima prepoznati Boga koji je došao među nas. Boga koji je ušao u svijet svakoga od nas. Boga koji nas želi susresti u malenosti. Boga koji ulazi u odbačenost, siromaštvo, krhkost, hladnoću i tvrdoću i želi sve to mijenjati i ozdraviti. Božić je vrijeme prepoznavanja, ali ne čovjeka najprije ili još manje samo čovjeka. Božić je vrijeme prepoznavanja Boga, sebe u njemu i njega u sebi. Vrijeme prepoznavanja njegove blizine, čežnje i ljubavi. Ne dopustimo da nas zaslijepe blještava svjetla, nego se trudimo da nas obasja onaj koji je svjetlo. U tim otkucajima isprepliću se naša došašća i Božići i traže budnost našega srca. Božja ljubav je najveći, najsnažniji i najjasniji znak. Treba ga samo prepoznati.